onima koji su me podržali i onima koji me nisu podržali. Hvala moje protukandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. Kampanja je ne. Ovo smo doživjeli jednom na inauguraciji prije 5 godina i nikad više. Ovo što kažem, govorim ozbiljno. Kampanja je bila teška, duga, nije uvijek bila korektna. Međutim, to je tako. Politika je strastven posao, pun ljubavi, katkad i netrpeljivosti. Ja sam se u to davao i dajem se potpuno. Ako sam bilo koga previše nagazio, ako sam rekao neku neistinu, to nije bilo namjerno. Hrvatski građani su me izabrali za predsjednika Hrvatske republike. Naše republike, svih građana, Hrvata, oni koji to nisu. Kada govorimo o podjelama i jedinstvu, od mene nećete čuti niti slušati sladunjave priče o zajedništvu. Ljudi se razlikuju. Međutim, ono na čemu ću inzistirati, ono za što ću se truditi, je da nikoga bez potrebe ili namjerno ne povrijedim i mi smo višestranačka parlamentarna demokracija. Nije savršeno, ali boljeg od toga nema. Dragi prijatelji, dragi hrvatski građani, jer ovdje nas je 1000 ili možda malo više, a na ovim izborima je glasalo 2 milijuna ili više ljudi. Još jednom, hvala svima. I za kraj, zaista za sam kraj, ako je ova moja pjesma, ali poštena i jasna pobjeda unijela malo vjere i malo duha u ovo naše društvo i među ove naše ljude, ja sam sretan čovjek i radimo se zajedno, živjeli!